もペトロブne mo se vratili s mora, ja ima dalje u nove pobjede. Vratili se s mora prije 3 dana. Tamo sam raspakirala kofer, oprala sve i još ga nisam uspjela spremiti. I uglavnom dođem na posao i odlučimo ići dalje. I u jednom danu smo se uspjeli iskombinirati, pripremiti, spakirati i bit ćemo za Petrovu. Kriješ papira u firmi. Sve porješavali, onak ne vjerujem da smo to sve uspjeli. I nadamo se da sad stvarno idemo u postupak koji odgađamo već onak jako dugo. Ja ne znam kad sam se zadnji put pikala sa injekcijama uopće, ono, jer smo u drugom mjesecu bili u fetu, a prije toga smo smrzliće dobili, Isuse Bože, nemam pojma, možda u prvom mjesecu, ne znam više, prošlo je dosta od zadnjeg pikanja. Kofer je spakiran, računam kao da ću ostat, ne znam da li ću ostat, ne znam kako je sad, pošto je danas tek drugi DC, idem na vađanje progesterona, to je sad neka nova fora u Petrovoj i ne znam da li će me ostaviti ili neće, da li ću dobiti injekcije za doma, da li ću uopće dobiti i šta. Niš ne znamo, ali idemo. To je to. Mi znamo da mi idemo. So, see you. U nastavku. Hello. Opet čekanje. Krv izvađena, progesteron. Čekala sam ko majmun 2 sata. A ispred mene je bilo 3 ljudi. Ma ne, ni 3. Ja sam bila 3. Uglavnom, sve prozivaju, samo mene ne. Pošizila sam totalno i onak šta sad više. Digla se i naravno, digla sam se 2 sata tek kad je prošlo. I skužila da su me zaboravili. Mene još jednu žensku. Tako da sam se baš naživcirala. Uglavnom, ništa. Sad čekamo nalaz progesterona. I tek onda će mi reći da li uopće idemo u postupak ili ne. I tek onda bi trebala dobiti lijekove koje će mi odrediti ne znam ko i na koju furu. Uglavnom, čekanje do jednom cca 2-3. Pa ćemo znati šta i kako dalje. Veselo. Već sam i zaboravila kak je to malo živcirat se oko Petrove. Kao i uvijek. Kao i uvijek. Živci zbor. Yes. Ajde da snimim update dok nisam otišla doma. Dakle, danas je 5. DC. Htjela sam u Petrovoj. Nikakvu stimulaciju još nisam dobila. Zavlače me sa pregledima. Sad je već ne znam koji dan da čekam nalaze. Sad sam vadila AMH. AMH još nije stigo zato što bolnica nema reagensa. Mislim, predivno. Sljedeći plan je doći u ponedjeljak. Ako stigne nalaz, onda ćemo vidjeti da li idemo s terapijom nekom novom koja kreće od 50. DC, kako se čini. Ili odustajemo u potpunosti od postupka i idemo klasičnom stimulacijom sljedeći mjesec. Jako veselo, uglavnom, totalno sam sretna i nesretna i uff, ne lajkam ništa. Evo, posve nova situacija. Na željezničkom kolodvoru smo, čekam vlak za Zagreb. Situacija IVF je i dalje vrlo neizvjesna do te granice da idem danas sa vlakom, sutra možda idem doma. Niš ne znamo.
čekali smo nalaze, nalaz je stigao. Sutra ujutro ga idem nositi i onda vidjeti di smo i šta smo. Ostavljam ga doma, idem samo s vlakom. Da, vidimo se u Zagrebu. Good morning. Stigla sam jučer, sat je kasnije, bože sat. Vlak je kasnio punih sat vremena. Došla sam u 10:30 u stan, po onome mraku, baš mi nije bilo ugodno, moram priznat. Uopće nisam razmišljala o tome do tada. Uglavnom, 7 je sati, idemo... Nema na kvatni. 7 je sati i idemo u Petrovu. Idem čut presudu. Wish me luck.